Vlaović javio se za repliku. Hvala potpredsjedniče. Kolega Čuraj, dobro je da ste spomenuli i naglasili da je većina poslodavaca ili dobar dio njih kad je riječ o zapošljavanju žena da je njima teže zapošljavaju ženu, da su manje plaćene za isto radno mjesto kao i muškarci na istom takvom radnom mjestu, da imaju problema kad odu na porodiljni da se ne vrate na isto radno mjesto, da ne mogu napredovati, ali ja bih istaknuo još jedan problem koji isto tako treba razmotriti i probati mijenjati jer je veliki udio ugovora o radu, novih ugovora o radu na određeno vrijeme i po tome smo u postotku na ukupni broj ugovora, novih ugovora o radu među najveći postotak u Hrvatskoj u odnosu na ostale članice Europe i to dodatno destimulira mlade. Mislim da i druge ministarstva mora razmišljati da se to mijenja i ono što želim također predložiti da se razmisli da ne čekaju sad da bi rasle naknade, novi zakon, izmjene zakona i slično, nego da se usklađuje ova naknada sa rastom troškova cijena na malo, rastom cijena u potrošačkoj košarici i slično i da na taj način osiguramo jedan kontinuirani dohodak mladim ljudima i ženama s djecom da im ne padne životni standard. Hvala.